dobrodošli u Efsekerski kabare. Da, svi već znamo da život piše romane. Moglo bi se reći koliko života, toliko romana. Možda se pitamo, kako svoj roman napisati? No, ne moramo se mučiti pisanjem. Nekada je dovoljno da ga jednostavno ispričamo prijateljima ili pak nekom tko nam može postati prijatelj. Došli ste na pravo mjesto, u kafić, dođeš, odeš. Ali prije nego odeš, ispričaj svoj roman, pa da čujemo. Po prvi puta s vama u ulozi Anice, Anica Perković, u ulozi Verice, Vera Mravunac, članice dramske skupine udruge Snaga kulture. Za vas priredio, scenarirao i fotomontirao Davor Horvat. Prva priča. Kućna pomoćnica. U kafiću sjedi Verica, lista novine i pijucka vino. U kafiću ulazi Anica, prijateljica iz školskih dana. Dugo se nisu vidjeli. Anica se obraća Verici. Verice, jesi li to ti? O, Anice, jesi li to ti? Ma jesam, ja sam. Otkud ti ovdje? Ma tražim trgovinu s maskama. Vidim da nisi jako dugo bila u ovom kvartu. To je prije bila trgovina, ali sada ti je to kafić. Nisam to znala. A šta ti radiš tu tako sama? Eto, držim razmak. Pa kakav razmak? Pa tu nema nikoga. Pa naravno da nema. Ovaj mali kafić ima samo 4 kvadrata, a po novim propisima ima mjesta samo za 1 stol. Eto, ja sam prva došla i sjela. Anica sumnjičavo pogledom razgledava prostor. Pa tu nema ni šanka, ne vidim ni tko tu poslužuje. Gazda je morao ukloniti šank jer zauzima poprilično prostora, a onda nema mjesta za goste. Eto, samo 1 stol, a konobar je u samoizolaciji, a piće si doneseš sama. Djeluje mi malo depresivno. Znaš, ne bi se dugo zadržavala. Moram žuriti. Muž mi danas prima kućnu pomoćnicu. Znaš, ne stignem sve sama. A reci mi, kako se zove taj kafić? Zove se dođeš, odeš. Joj, pa to je, takav je depresivan. A vidi kako piše, kafić, pa ko je to pisao? Pa kakav je to pravopis? Ma pusti sad pravopis, ma daj, sjedi malo, ma popij čašu vina. Pa ne znam, baš znaš šta. Ma, okidoki. Verica je uspjela nagovoriti Anicu da malo sjedne. Uzima čašu i toči joj vino. Anica oduševljeno uživa već u prvom gutljaju. Baš liječi. Otkud ti je ovo vino? Od susjeda. A reci, jel prodaje? Ma jok, podrum mu je bio otključan. Jo, pa imaš sreće. Ja nemam takvog susjeda. Ma pusti sad susjeda, reci mi kako ti. Nismo se vidjele 100 godina, još od školskih dana. A, istina. U međuvremenu sam doktorirala. Doktorica! Baš dobro. Sad znam tko će mi izliječiti reumu. Joj, Veruško, pa to ti nema veze s reumom. Doktorirala sam engleski jezik. Šteta. Za strane jezike baš i nemam talent,
ali na naše mislim da mi nitko nije ravan. Reci mi, jesi li još s onim tvojim? Kako se ono zvao? Misliš na Zdravka? Onog iz Gimbe? I da, mislim na njega. Bili ste ludo zaljubljeni. Još ste zajedno? O, ne diraj stare rane. Bolje da ne pričam. Ma pričaj, baš me zanima. Gutala si ga očima. Da, to je bila prava vatrena ljubav. 24 sata za nas je bilo malo. O, kako je to romantično. Pričaj, pričaj. Sva sam se pretvorila u uho. Verica si natoči čašu vina i sjetno počinje svoju priču. U početku nismo imali sredstava za život. Financirali su nas roditelji, a mi gotovo da nismo izlazili iz kreveta. Vjenčanje je bilo raskošno. Žao mi je što nisi mogla doći, ali hvala ti na poklonu. Nema ništa ljepše. Djeluje mi kao u bajkama. Baš kao u bajkama. Naši prijatelji su bili prilično darežljivi, pa smo skupili sredstava za dobar početak. No, Zdravko je ipak tražio posao i uspio se zaposliti. Ma bravo! Vidiš koliko je odgovoran. Misli na vašu budućnost. A reci mi, kakav posao je pronašao? Vozač kamiona. Ja baš nisam bila previše oduševljena, ali znaš kako je danas doći do zaposlenja. Ipak to smo proslavili u visokom stilu. Mogu si misliti. Sigurno je prva plaća otišla na društvance. Da, otišla je. No, kao vozač kamiona sve je više bio na putu. Jedva smo se viđali vikendom. To mora da su bili vatreni vikendi. Baš i nisu. Dolazio je umoran, željan sna. A ja željna, ma znaš već. Ma znam. Ali vožnja kamionom, pogotovo na dugim relacijama, prilično iscrpi čovjeka. Međutim, kilometraža i dnevnice sigurno su vam znatno popravili standard. To je bilo iznad očekivanja. Ja nisam morala raditi jer je on prilično dobro zarađivao. Kupili smo i novi auto i veliki stan. Iako sam ja mogla ga održavati, on nije htio da se ja previše zamaram, pa je uzeo i kućnu pomoćnicu. Ali dobro, ipak znaš, ma ne možeš sve sama. Vidiš, ipak vam nije bilo tako loše. Ma sretna si ti s tim svojim mužićem. Da, bila sam sretna. Nakon 5 godina konačno je uzeo godišnji odmor i mjesec dana mi je bio na raspolaganju. Ja sam mogla svaki dan u šoping. Išla sam često na frizure, masaže, pa čak i na aerobik. Znači imala si vremena i za sebe. Kako je to lijepo. Imala sam vremena. Znala sam otići i u kafić sa školskim kolegicama, pa se to malo zaredalo. A on me je za to vrijeme strpljivo čekao u našem stanu. Neka malo vidi kako je to kad sam i ja njega čekala tako dugo. Vidi, ne razumijem te sad. Pa što ti je nedostajalo? Imala si sve
što današnja moderna žena samo poželjeti može. To sam i ja mislila. I što se dogodilo? 2 dana prije naše 5. godišnjice braka, dok je otišao natočiti gorivo, u spavačoj sobi slučajno su se otvorila vrata ormara, a iz njega je iskliznila prekrasna kutija. Nisam mogla odoljeti i ja sam ju otvorila. Pred očima mi je zasjala skupocjena narukvica. Pa to je divno. Da, divno. Uzela sam je i stavila na ruku. Na njoj sam vidjela ugraviran natpis mojoj jedinoj ljubavi. Srce mi je zaigralo kao da je htjelo iskočiti iz grudi. Vidiš koje ti je prekrasno iznenađenje htio prirediti za vašu 5. godišnjicu. Ma baš je dirljivo. Morala si se dobro suzdržavati da prikriješ svoje otkriće. Da, bila sam jako uzbuđena, ali vratila sam narukvicu u kutiju, a kutiju ponovo na mjesto odakle je iskliznula. Ma baš si pravi detektiv. I sad si nestrpljivo čekala taj dan. Da, nisam se micala iz kuhinje. Htjela sam sve sama. Čak sam dala i slobodan dan kućnoj pomoćnici. Ja sam priredila tortu, ispekla kolače, nabavila pjenušac i puricu napravila po receptu moje omame, onako kako je moj Zdravko najviše volio. Trebao si samo staviti u rernu, uključiti i čekati da ona zamiriše. Ja nisam mogla zaspati od uzbuđenja. Jedva sam čekala da ta narukvica zablista na mojoj ruci. I došao je taj trenutak. Da, došao je. I Zamisli, to jutro, dok je Zdravko još spavao i šuljala sam se iz spavače sobe do kupaonice, tamo se dotjerala, našminkala, nafrizirala, došla u blagovaonicu, pogledam uokolo, a njega nema. Zavjerim u spavaču sobu, a ni tamo ga nema. pa gdje je bio? Sigurno ti je htio prirediti veliko iznenađenje. I uspio je. Prišla sam prozoru i vidjela kako sjeda u naš novi auto, a uz njega i naša kućna pomoćnica. Da, kućna pomoćnica, naša kućna pomoćnica. I Šta i? Nestali su brzinom zvuka u nepoznatom smjeru. double trouble. Kakav bezobrazluk. Da, moja Anice, kućna pomoćnica. I poslije ga više nisi vidjela. Nikada. Nije se javljao i ne znam gdje je. A narukvica? Kada su otišli, ponovo sam otvorila ormar. Ovaj puta iz njega ništa nije iskliznilo. Znači, nisi našla narukvicu. Ništa. Bio je potpuno prazan. Ostavio je samo jebene fotografije s našeg vjenčanja. Srce mi je slomljeno. Ma, daj da ti natočim još jednu. O, ne, hvala. Moram žuriti. Upravo sada moj suprug obavlja razgovore s kućnom pomoćnicom koju želi primiti kod nas. Bezobraznik jedan. Ma znaš kad se sjetim, sram ga bilo.
Ma sjedi još malo. Ma nema šanse. No, mislim da već kasnim. Znaš šta, samo kad mu ja sad dođem, ma vidjet će on šta je kućna pomoćnica. Anice, a kaput? Ma juj, zaboravila sam. Kako je Anica prošla sa svojom kućnom pomoćnicom? Je li Verica pronašla novu ljubav? Tko je taj Bojan Pavo? Tko je to frau Micika? Saznaćete u sljedećem nastavku. I zato ne propustite novu priču u kafiću. Dođeš, odeš.